Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Bebiću, i lijepo pozdrav jednim pjesmom da nam se opravi naša predsjednica sabora, da smo jednim pjesmom koja nije sama na svoj desku, više sile gledati, ja sam njoj da što ti je dobro. Uvažene selekcije zemalja fašističke koalicije, dragi uzornici i prijatelji. Ja se pridružujem čestitkama i slavu ovih triju blistavih antifašističke obljetnice, koje su ugrađene u temelje Hrvatskog ustava i Hrvatske državotvornosti, a hrvatski narod svrstane u pobjedničku antifašističku koaliciju. Ulozi i mjestu Zagreba i Hrvatskog naroda i građana Republike Hrvatske u tom apokaliptičnom času novije evropske i svjetske povijesti pisalo se i govorilo mnogo. A nitko tako jasno i gromoglasno kao lucidni političar i publicist, partizanski general i hrvatski proljeća Ivan Šibl u svojoj knjizi Zagreb 1941. gdje je zapisao, citiram: Zagreb je slobodarski grad. Pokušali su učiniti od njega kulu reakcije i osramotiti ga za veće vremena. Ali on je odmah cijeloj zemlji i cijelom svijetu pokazao svoje pravo lice. Njegova je borba otpočela prvog dana okupacije. Trajala je sve 4 godine rata da bi završila pobjedonosnom 8. svibnja 1945. godine. Tako je govorio Ivan Šibl. Ovdje u našem gradu svaka je kuća i svaka ulica bila poprište revolucionarne borbe. Ovdje su nikle ideje uopće možda ustav naroda Hrvatske. Onda gdje su širom zemlje krenuli prvi organizatori i pokretači. Krenulo je jednade na tisuće i tisuće boraca, noseći kroz sela i gradove zastavu revolucije. I doista, Zagreb je u prvoj polovici 20. stoljeća. Na temu velikih povijesnih lomova i sukoba bio je ostao antirežimski, antimonarhistički i antifašistički grad. Zagrebački sveučilištarci, sindikalisti i radništvo iznjedili su vodeće političke i komunističke aktiviste. Zagrebačko građanstvo bilo je inkubator progresivnog i revolucionarnog pokrenja, a slavni zagrebački partizanski odred, 10. korpus, potvrdio se kao presudna vojno-politička formacija, koja je svojim ratnim operacijama oslobodila cijelu sjeverozapadnu Hrvatsku. Posavio je Prigorje da ubrzao tempo oslobađanja cijele zemlje. Antifašistički borci, mrtvi i živi, simbol su slobode i otpora, a svoje živote žrtvovali su za slobodu i domovinu. Oslobođenje od nacifacijskih okupatora i NDH-skog terora. I u ovoj prigodi dužnost nam je istaći da su i hrvatski antifašisti i heroji Domovinskog rata stali u obranu ljudskog dostojanstva i pravednijih društva, svrstali se na pravu stranu. Jedni i drugi osvjetlili su se i žrtvovali za naše zajedničke ideale. To ne smijemo nikad zaboraviti. Dostojanstvo i čast ni u miru, ni u ratu. Ne mogu im umanjiti aktualni politički prijepor, niti naknadne manipulacije i pokušaj falsifikata i brojkama. Na kraju, poštovani antifašisti i branitelji, dami i gospodo, Hrvatska je zemlja od početka Drugog svjetskog rata, od završetka Domovinskog rata, od križnih puteva do Vukovara, od Jasenovca do Škabrnje, zasijano minsko polje, razdori i podjele, isključivosti i prezir unutar nacionalnog korpusa. Nikada nisu ništa dobro donijeli. Sve su to bolne rane i otvorene rake koje uvijek određuju živote nas, suvremenika i naših potomaka. To je želim posebno glasno, da su mir i povjerenje, sjećanje i pamćenje sastavni dio svake ljudske egzistencije i svake nacionalne memorije. Ali naša sjećanja nije niti smije biti prepreka našoj budućnosti. Naprotiv, samo uz pamćenje i poštovanje prošlosti, moderno hrvatsko društvo može ispuniti svoju sudbinu i realizirati svoju budućnost. Zato je naša moralna obveza i politička odgovornost da dostojanstveno evociramo i komemoriramo sve žrtve i stradalnike, da zapalimo svijeću, položimo cvijeće i u tišini prisegnemo da se nikada ne ponovi. Neka je hvala i slava svima koji su pali za hrvatsku slobodu i domovinu, a posebno borcima antifašističkog rata.
Dziękuję.